za one koji su ambiciozni i koji vole raditi sa ljudima, tu postoji onda segmenti pasivne zarade. Na koji način? Dakle, za ljude koji su treneri, koučevi, koji vole raditi s ljudima, koji vole pomagati ljudima da probiju svoje limite i ostvare svoj potencijal, ovo može biti izvrsna priča za dodatne izvore pasivne zarade. Zašto? Jer među ljudima koji te prate će biti ljudi i koji žele biti poduzetnici, na primjer, ali ne znaju šta bi radili, koji nisu zadovoljni na svom trenutnom poslu, ali ne znaju, razmišljaju o nekoj ideji, pa ne znaju šta bi, pa ne znaju jel bi ovo, jel ne znaju jel bi ono, gdje kroz ovaj poslovni model ljudi imaju priliku dobiti gotovu konstrukciju svega, gdje imaš edukaciju kako da radiš, imaš gotov sistem, korake koji se prate, imaš gotove proizvode, naučiš kako ćeš raditi putem društvenih mreža, znači sve je gotovo, a ti kao osoba koja si ih priključila u sistem, oni prate sistem i oni rade. Znači, nije ideja da ti trošiš svoje vrijeme, niti itko drugi,